Ajmo! Ne možete biti kod Gordona, makni se! Ne možete biti u blizu! Makni se od Gordona, evo makni se od dalje! Narod će vam suditi! Narod će vam suditi! Mi smo vjerni prosvjednici jedan u suncu! Omogućite ljudima prolaz! Stani guraš čovječe! Stani čovječe, malo! Sam te ja tako? Šta me diraš? Smijte se, neće bez dugo! Ja ga plaćam, majmunom me zove. Ja te plaćam. Ja te plaćam. Samo dajte! Samo dajte! Domoljubni! Domoljubni! Evo pravcine! Jer idemo u budućnost! Otpadi! Bojite se naroda! Bojite se naroda! Okrenite se, tvoji okreni! Bojite se naroda! Kome se smiješ? Banda! Dubljat! Dubljat! Zašto ja? Ljudi mirni! Budite mirni! Budite mirni! Budite mirni! Samo gazite! Jedan za sve! Svi za jednog! Jedan za sve! Svi za jednog! Jedan za sve! Hapsite! Jedan tu! Hapsite! Jedan tu! Izabran da bude priveden, bez da je napravio ikakav izgred. Ovo su manipulacije. Ovo su manipulacije. Oni nemaju dokaz da je ovaj čovjek radio nered. Mi smo tu zajedno da mirno prosvjedujemo, da iskažemo svoj građanski gnjev, svoju pravdu koju su nam ukrali. Ukrali su nam slobodu! HDZ! Mafija! HDZ! Mafija! HDZ! Mafija! HDZ! Mafija! Ja bi mu dao ime Hrvatski čupavac. Vi ste naši sugrađani. Zašto dopuštate da se ovo događa? Zašto je Siniša i Danijel? Zašto su privedeni? Mirni prosvjedi! Kako ne mi! Prosvjedi! Mirni prosvjedi! Ja sam sirotinja! Igor moje djece! Lagano se odvoji se! Ne može povući unutra. Nemoj hodati, ne se! Ne kažem situaciju! Nemoj hodati! Mi smo vlast! Mi smo vlast! Mi smo vlast! Dobro, ostaje, čekaj, smireno čekaj. Vuj, pusti ga Vuj. Ajde, digni. Ajmo, nosi ga. Diži, nosi ga. Ajmo lagano njega. Jednog dana svi ćemo napustiti cijelo i ja znam ko će požaliti. Idem! Ne dalje! Stani u Policija može zaustavljati promet. Alo, samo prometna policija. Dobro, evo sad drugi prođi. Evo. Mene neće tu hapsiti. Ajmo drugi, hodaj! Gospodine, gurate me, gospodine. Halo, ej! Preko zebre ljudi imaju pravo hodati. Ajde. Ne da preko zebre hodati. Policija mora propustiti svako vozilo, mora se propustiti pješaka. Sramota! Ne guraj me!
Neću. Pa zakaj me guraš, gledaj. Vidi represija na narod! Represija! Represija! Na